Nalazi se kod više mojih slika ispod krošnji daleki pejsaž prema Podravini, gledajući s Bilogore, kojega sam odanle vidio, a doma naslikao. Tako da sam većina slikao drveće suho, bez lišća u prvom planu i nekakve figure su tu i tam ispod drveta, kao što je, na primjer, ova baš gdje su na paši starec i baba stoje sa svinjama na paši. Iza njih je pejsaž, duboko prostranstvo ravne Podravine. To sam vidio iz svoje Gorice. Ali gledao sam, doživio sam, ali ipak nisam onak naslikao kako je to u stvarnosti jest, nek sam to naslikao onako kako sam ja po svom naučenju, po svom znanju znao naslikati.